Poštovani prijatelji, lijepi pozdrav iz grada Siska u Sisačko-moslavačkoj županiji. Ovaj lijepi grad je pretrpio 2020. godine potres i danas vidimo posljedice toga potresa, pogotovo u staroj jezgri grada. Također i ovaj prekrasni most od cigala ima u ovome trenutku jednu rekonstrukciju, ojačanje sa željezom, dok se ne završi njegovo popravljanje. Grad Sisak je i snažan industrijski grad. Moramo napomenuti rafineriju nafte u Sisku, pored toga se mora spomenuti željezarija Sisak i također proizvodnja pića Segestika. Postoji naravno još drugih industrijskih grana i raznih obrta. Grad Sisak je i luka. Rijeke Kupa, rijeke Sava su plovne do Siska. Rijeka Kupa protiče kroz središte grada. Ovaj grad je također i jedan turistički grad, može se pored muzeja jako puno toga u ovome gradu razgledati. Ukupno ima 35 naselja koje ga sačinjavaju i nešto više od 40.000 stanovnika. Ja vas lijepo pozdravljam iz grada Siska, iz srca Sisačko-moslavačke županije i do skorog viđenja, kada će, nadamo se, većina tih objekata i biti obnovljena, te ćemo moći uživati u njihovom punom i lijepom izgledu. Lijepi pozdrav!